Slikar Slavko Tuševljak iz Višegrada, kao i svi umjetnici u ovom gradu, motive za svoja umjetnička djela traže u kulturno-istorijskim spomenicima, pejzažima i likovima Nobelovca Ive Andrića iz njegovih djela. Ja sam rođen neposredno u blizini mosta i naravno da ćuprija i književno djelo, znači Andrićeve, ostalo veliki utisak na mene. Također, zadnjih godina dosta radim portret i jaht, odnosno prolazim kroz određene, naravno, slikarske faze, kao i svaki umjetnik. I Tuševljak je opčinjen Jelenom, ženom koje nema, Lotikom, Ćorkanom, Rifkom i lijepom Fatom Avdaginom. Pa najviše, znači, vlada interes za ćupriju, također za pojedine likove iz Andrićevih dijela, kao što su Ćorkan, Lotika i već poznati. Dosta toga, naravno, ja još nisam realizovao, još i u skicama. Pa ja se služim svim tehnikama. Najviše radim na crtežu već godinama, također, znači, određene akvarelne tehnike, akrilne, uljane, bukvalno svim tehnikama. I često kombinujem tehnike koje se može biti u određenim mojim slikama, ta kombinacija. Atelje mladog višegradskog umjetnika je na jednom od Rzavskih i Drinskih bregova na Megdanu. Megdan je čuven u Višegradu, opisan je u knjizi na Drini Ćuprija, preko puta nas je čuveni Bikavac, znači gledamo na to i sigurno da ima to i dosta i podsvjesna utica, kako i svjesna. Tuševljak se pri izradi svojih dijela koristi tehnikom crteža, akvarela, uljanih boja, ali se oprobava i u raznim njihovim kombinacijama. Slike ovog višegrađanina često se nađu u kućama i stanovima nostalgičnih građana ovog grada koji žive u inostranstvu.